Dakle, projekt Robotiko je, možemo tako reći, u finalnoj fazi, idu završne aktivnosti, sve smo uglavnom odradili unatoč, ne zbog korone, nego unatoč koroni, onako kako smo najbolje znali i umjeli. Vrijednost projekta je 236.922,04 eura, od čega EU sufinancira 85%, dok preostalih 15% sufinanciraju partneri u projektu. Stručnu pomoć, kao što sam već rekao, davala nam je PORA, Regionalna razvojna agencija Koprivničko-križevačke županije. Opći cilj projekta je popularizacija STEM područja robotike kao interdisciplinarnog područja kroz koji će profesori i učenici naučiti više o mehatronici, astronomiji, programiranju, 3D modeliranju. Strukovna škola Đurđevac zbog svog iskustva je vodeći partner tog projekta i ono što nam je cilj, znači prenijeti naša iskustva, naša znanja na učenike osnovnih škola. Ovdje se radi o, znači, inter-regional cooperation projektu koji je isto tako vezan, znači, uz Hrvatsku i Mađarsku, tako da smo obuhvatili dvije osnovne škole, jednu iz Hrvatske, drugu iz Mađarske, i na taj način evo nastojimo popularizirati ovo STEM područje. Sudjeluju i učenici svih triju škola, naši učenici sudjeluju isto tako kao pomagači. Ono što je od najvažnije projekte aktivnosti koje su provedene su zajednički kampovi, ostalo nam je još dva kampa od osam, tako da smo, velim, unatoč koroni i online, na online način uspjeli provesti te projekte i efekti su jako dobri jer su učenici aktivni i rade na svojoj opremi koja je nabavljena isto tako kroz projekt. Ostali su još kampovi u Mađarskoj koji će biti krajem lipnja i početkom srpnja, i izlet na sajam automatike, odnosno stručna ekskurzija u Minhen u 22. do 24. lipnja. To je sve već organizirano i isplanirano, tako da evo će djeca vidjeti i ono što se može vidjeti u Europi, znači na području automatike, odnosno STEM područja. Edukacija je napravljena u sklopu projekta za 4 profesora iz strukovne škole Đurđevac, pa onda za po 2 profesora iz svake osnovne škole, i oni će dalje onda prenositi preko ovih materijala koji su napravljeni, kao što su priručnici i drugi materijali za vježbe, će dalje moći to diseminirati prema učenicima druge generacije koje dođu evo i upišu dalje u osnovnu školu, odnosno mi ćemo isto tako moći to dalje širiti unutar strukovne škole Đurđevac na svojim i drugim projektima i aktivnostima. Prisne pozdravljam u ime učenika i djelatnika osnovne škole Ferdinandovac, pozdravljam predstavnika županije, obrtničke komore, PORE, posebno pozdrav svim učenicima koji zapravo su, i oni su zapravo nosioci projekta samog. Njihova znanja, vještine su ono što je nama bio cilj da se ostvari tijekom cijelog projekta. Što se pak tiče onih stvari koje smo uspjeli mi iz projekta dobiti od opreme, svakoga je za spomenuti nova računala, 3D printer, CNC gravirka, robotske ruke, pametna ploča, Raspberry kamera i GoPro kamera, znači sve smo uspjeli nabaviti tako da se opremila kompletno nova učionica informatike i na taj način se podigla razina kvalitete nastave na višu razinu, ne samo nastave informatike, nego nastave svih ostalih predmeta. Svakako najveća dobit je ta što smo, evo, učenike koji su bili u projektu, njih 28, uspjeli su naučiti nova znanja i vještine koje će primjenjivati u daljem svom školovanju, a i svoje znanje će prenositi na generacije koje su ostale iza njih. Hvala još jednom partnerima, posebno partneru strukovne škole Đurđevca i partnerima iz osnovne škole iz Čurga na suradnji i na podršci koju smo dobili od njih, i veselim se zadnjem dijelu projekta, to je s kampovima. Oni će biti zapravo finiš svega ono što smo napravili. Svako dobro i veselim se novoj suradnji. Pozdravljam sve prisutne. Čestitam, naime, najlakše je projekt dobiti, treba ga uspješno provesti i završiti. Treba puno truda, puno energije, a zadnjih 2 godine su bile specifične i COVID pandemija je sigurno otežila provođenje ovog projekta, ali evo, i nositelj strukovna škola
Đurđevac, a isto tako i partneri Osnovna škola Frinandovac i Osnovna škola Čurgo su pokazali da su dorasli tome i uspješno su projekt priveli kraju. Naime, ovaj projekt je zgodan uvod u ono što je strukovna škola Đurđevac partner u projektu Centra kompetentnosti i uz nadogradnju škole i stvaranje novih praktikuma. Ovaj projekt sigurno će dovesti u tome da se i opremi jedan dio praktikuma tom opremom, ali ono što je najbitnije da se i među osnovnoškolcima populariziraju STEM zanimanja, popularizira robotika, a i isto tako da se obuče nastavnici za dodatni kvalitetni rad. Ja čestitam još jednom svima koji su bili uključeni u projekt. Ja se nadam da će i sljedeća financijska omotnica Interreg projekata donesti mogućnost prijave naših škola na projekte i da će naše škole i dalje nastaviti sa dobrom suradnjom. Naime, uz opremanje škola ovaj projekt je donio i razmjeni iskustava, isto tako i povećanje interesa učenika, ali i stjecanju novih prijateljstva preko granice i sigurno to daje jednu dodatnu vrijednost ovom projektu. Još jednom čestitke svima koji su bili uključeni u projekt i nadam se daljem provedbi projekata novih. Prvi dan otvorenih vrata je danas, na koji su nam stigli partneri iz Mađarske, 30 učenika i 3 voditelja, također iz osnovne škole Ferdinandovac, njih 30, dječji vrtić Zrno Virje, također starija odgojna skupina, stigla je danas vidjeti ono što ih čeka nakon što završe osnovnu školu, naravno ako to odaberu, i pozivamo cjelokupnu javnost da nam se pridruži sutra na drugom danu otvorenih vrata. Imamo zanimljive radionice o programiranju, o robotici, o internetu stvari, o razvoju elektronike, tako da možete doći i sutra u strukovnu školu Đurđevac u isto vrijeme od 9 do 11, a treći dan otvorenih vrata imat ćemo u sklopu ljetne škole robotike koja će se održati krajem 8. mjeseca. Evo, više o samom projektu možete vidjeti na web stranici strukovne škole Đurđevac. S lijeve strane imate kategoriju robotiko, sve informacije o projektu su gore. Evo, i nadam se da ćemo uspješno odraditi još ovo putovanje u Minhen, u Njemačku, trodnevno, na koje vodimo, znači, svih 60 učenika koji su sudjelovali u projektu, i da ćemo uspješno odraditi još ova dva završna kampa u Mađarskoj, i to je to.